Brodovi Jadrolinije već 70 godina povezuju našu prekrasnu hrvatsku obalu. Naš osnovni alat su brodovi, ali naš posao su ljudi. Majkama i očevima djece koja su otišla s otoka, brodovi Jadrolinije radostan su znak povratka njihovih najmilijih. Jadroliniji brodovi naša su morska magistrala, brza cesta i autocesta. Naša misija danas, kao i prije 70 godina, je povezivanje hrvatske obale i naših predivnih otoka. Jadrolinija, znamo, započela je svoju povijest u Rijeci i sigurno spada među najslavniji dio riječke povijesti. Još jednom čestitam svim zaposlenicima, bivšim, sadašnjim, na izuzetnom trudu, entuzijazmu i požrtvovnosti i želim vam i dalje uspješnu plovidbu i mirno more. I najvećim dijelom, zahvaljujući našim pomorcima, vrijednim, hrabrim i odlučnim ljudima, i tvrdim da je zapravo naša bijela flota, naša poveznica, naša plava magistrala. Zato evo koristim priliku da čestitam pomorcima i posadama brodovama ovu veliku obljetnicu i želim da i dalje mirno brodite našim morima i da ostanete lider našeg nacionalnog brodarstva. Imamo više od 1000 otoka i to dovoljno govori o tome kolika je važnost trajektnog prijevoza i tvrtke Jadrolinije. Bez Jadrolinije ne bi bilo ovogodišnjih rekordnih turističkih rezultata i tolikog broja zadovoljnih turista. Želim se zahvaliti svim zaposlenicima Jadrolinije na svakom prevezenom gostu i upućenom osmijehu. Hvala vam na svemu što radite za turizam cijele Hrvatske, te kako dajete snažan doprinos cjelokupnoj turističkoj godini. Mi se Hrvati možemo ponositi sa puno stvari, ali dozvolite mi da Jadrolinija hrvatski brend, dozvolite mi da kažem da možemo svi zajedno biti ponosni da Hrvatska ima jednog brodara koji spada među 10 najjačih svjetskih linijskih brodara i zato, dragi prijatelji, budimo ponosni, budimo sretni da mi to danas u Hrvatskoj imamo. Hvala svima.